U organizaciji studija ruskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru održani su prvi dani ruske poezije. 30 studenata prve generacije ruskog jezika i književnosti upisali su se prije 3 godine. Studije u nastajanju i kako voditeljica katedre za ruski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, Rafaela Božić kaže, teško ga je graditi od nule. Kazala je i kako se svi trude održati studij i kako će na jesen upisati novu generaciju. Prva ruska poezija obilježila je najpoznatije ruske pjesnike. Čitat ćemo najprije pjesme njihove na prijevod, u prijevodu na hrvatski jezik, kako bi oni koji ne znaju ruski mogli uživati u ovoj večeri. Onda kada se znači čuje hrvatski prijevod, onda se može čuti ruska originalna verzija, onako pokušati uloviti neku riječ koja je poznata. Jer kao što znamo, to su vrlo slični jezici, slavenski jezik koji nam je jako blizak. Projekt Ruskih dana organiziran je kako bi se svi studenti upoznali sa ruskom kulturom, književnosti i umjetnosti, ali također glazbom i hranom. Naime, kako smo prva generacija, bilo nam je jako bitno ostaviti neki trag na sveučilištu i na taj način iskazati zahvalu dekanu, prodekanu i ostaloj upravi fakulteta na svom trudu kojeg su oni uložili da održe naš studij i da se zahvalimo našim profesorima. Danas se u svijetu javlja sve veća potreba za ruskim jezikom. Veliku ulogu igra njegova egzotičnost i mističnost, te napose ljepota književnosti.